Zagrebačka banka već dugi niz godina kreditira poduzetništvo kroz različite programe. Trenutno nudimo sve vrste proizvoda financiranja koje su moguće na hrvatskom tržištu. Tu direktno govorimo o raznim vrstama kreditima, o raznim vrstama garancija, kreditiva. Nudimo također otkup potraživanja, diskont mjenica, odnosno govorimo također i o leasingu u suradnji sa Unicredit leasingom Hrvatske. Hrvatsko poduzetništvo u ovom dobu recesije svakako zaslužuje pažnju, što se tiče samog financiranja. Nudimo velike mogućnosti kroz različite programe, kroz različite nekakve kredite koje mogu biti namjenski, čak govorimo i o kreditima za refinanciranje postojećih obaveza, ali isto tako nudimo i dugoročne i kratkoročne kredite i kredite za trajna obrtna sredstva. Ono što poduzetniku u ovom trenutku treba, može se obratiti u Zagrebačku banku, razgovarati sa svojim voditeljem poslovnog odnosa i oni će zajedno doći do zajedničkog nekakvog proizvoda koji će mu pomoći u prevladavanju kratkoročnih i dugoročnih nekakvih obaveza. Pa Sajam SASO daje nam veliku mogućnost promoviranja. Ove godine smo prisutni u paviljonu 6 na štandu broju 20 i kao partner SAS-a svakako ćemo pridonijeti i sa današnjim predavanjem da upoznamo svekoliku javnost i Hrvatske i ove regije Dalmacija, da pokušamo poduzetnicima pomoći u samom financiranju. U našoj županiji je na evidenciji Hrvatskog zavoda za zapošljavanje 19.921 nezaposlena žena. To je 61,7% ukupnog udjela u nezaposlenosti, što je nešto više nego što je na razini države koja iznosi 58%. Međutim, taj udjel je direktna posljedica zapravo povlačenja većeg broja muške radne snage iz radnog kontingenta naše županije. U posljednjih recimo 4 godine tako je otprilike 4 do 4,5 tisuće muške radne snage povučeno i zapravo je to djelovalo na ovaj veliki porast udjela nezaposlenih žena. Posebno se to odnosi na skupinu žena u starosnoj dobi od 40 do 54 godine, njihov udio prelazi i 70%. Dakle, u toj dobi žene definitivno dominiraju sa preko 70% udjela ukupne nezaposlenosti. Dakle, ja tu vidim jedan veliki potencijal zapravo i u zapošljavanju od strane postojećih poslodavaca, a i u poduzetništvu. Dakle, te žene su u najzrelijoj dobi za rad, sigurno imaju radnog iskustva i znanja i imaju sigurno onu žensku istačenost i profinjenost za poduzetništvo i poslovanje. U suradnji sa sajmom SASO i konferencijom Safir imali smo jedan interesantan dio priče, dakle radionica o ženskom poduzetništvu. U tom dijelu priče pričali smo o potencijalima ženskog poduzetništva, osobitostima, inovacijama, karakteristikama, poticaja infrastrukturi i tako dalje. Ima interesa, nadamo se da će se ovakva suradnja i dalje nastaviti, da će što više mladi dolaziti ovdje, da sa praksom vide šta je to motiv za njihovo buduće angažiranje kad završe fakultete i škole, da se mogu oni angažirati i nešto novo naučiti. Je li zahtjevno biti poduzetnica u Hrvatskoj? Pa slušajte, mislim da nije samo pitanje Hrvatske. Zavisi u kojem okruženju živite i s kim se družite i što ste odlučili sami sa sobom napraviti. Znači, postoji u nekim asocijacijama da je to hendikep, a postoji da je prednost biti žena. Ne postoji vrijeme, ni recesije, ni krize. Ne govorim matematički, govorim o realizaciji. Kada žena neće realizirati i obitelj, i prijatelje, i djelatnike i svoj posao. Treba voliti ono što se radi. Koji su osobine uspješnih poduzetnica? Strpljivost, mudrost, timski rad, ali strpljivost u prvom redu i radišnost naravno. Ovakve manifestacije su izuzetno važne i vrijedne za naš grad. Prezentacija firmi, sklapanje kontakata, neko događanje u gradu, sve to oživljava duh, diže atmosferu i mislim da je važno ne samo za onu branšu u kojoj je za koju je neposredno direktno vezan sajam, nego također za cijeli grad i za sve ostale branše.